Poštovani slušatelji, dobro večer. Moje ime je Doroteja Relić-Masedo. Dobrodošli u nastavak serije proučavanja koje se vežu uz knjigu Isusov život. Glavna tema ovog vikenda je pitanje koje Isus postavlja: tko su braća moja? Jučer smo govorili o tome kako se u jednom trenutku u životu Isusa njegova obitelj oslonila na ono što su čuli o njemu. Na njihov strah od toga da on ili sami budu odbačeni, okrivljeni, predmet straha, predmet podsmjeha ili kritike. Sve jer je Isus na neočekivan i drastičan način donosio Božje kraljevstvo na ovaj svijet. U tom trenutku Isus izjavljuje: oni koji su na mojoj strani u ovom poslu, to su moji, to je moja obitelj. No postavlja se pitanje, stvara li ovdje Isus jednostavno konflikt, veću razdvojenost između sebe i svoje obitelji? Zar ne bi on trebao biti prvi koji grade odnose s bližnjima, koji donose mir i pomirenje, a ne konflikt? Ostanite s nama i saznajmo više. Ja sam rođena neko vrijeme nakon završetka rata. I sama činjenica da neki od nas možda razmišljamo koji je to bio rat, iako je za nas domaće vrlo lako zaključiti, znamo da je rat nešto što je potpuno uobičajena stvar, nažalost, u našem svijetu. Kojega rata? To što sam rođena nakon rata također znači da sam rođena u mir. Ali znači da sam rođena u društvo koje je poslije ratno. U društvo gdje su mnogi ljudi trebali napustiti svoje domove. Neki od njih su se vratili tek nakon nekoliko godina, a neki se nisu uopće imali priliku vratiti. I ovo je učestala priča kada govorimo o konfliktu. Kada govorimo o velikom konfliktu poput rata ili manjem konfliktu, gdje se u kratkom trenutku slamaju odnosi, slamaju obitelji, slamaju društva. I ta slomljenost postaje toliko jaka da ljudi odlaze jedni od drugih i u taj prostor dolaze mnoge istine i mnoge laži. I dijelimo se na mnoge ljude koji su na pravoj ili na krivoj strani priče. Ljudski rod je također našao sebe u jednom trenutku na krivoj strani konflikta u povijesti. Za nas danas taj je konflikt nasljeđen. Mi smo rođeni u taj konflikt dugo nakon što je on započeo. I on je započeo s tim kada su naši predpreci povrijedili i slomili svoj odnos sa njihovim ocem u njihovom domu koji se zvao Edenski vrt. Od tog trenutka više nisu mogli nastaviti živjeti zajedno. Više nisu mogli dijeliti zajednički prostor. Odnos je poremećen i ljudi su morali napustiti dom svoga oca. Obitelj se razdvojila. Od toga da su bili blizu, postali su daleko. Kasnije u Bibliji, slično kao i u drugim konfliktima, mi razumijemo da je naša obitelj razdvojena kao posljedica puno većeg konflikta koji se događao iza pozadine, iza zavjese konflikta ovoga svijeta. A to je konflikt koji je počeo na nebu. U Evanđelju po Marku jasno smo vidjeli da ljudi, ali i cijeli svemir, su još uvijek nasljednici ovoga konflikta između Božjeg i Sotoninog kraljevstva. I mi znamo da je naš otac pokušao nekoliko puta ponovno uspostaviti ovaj odnos koji je poremećen ovim konfliktom. Ponovno nas vratiti blizu, ponovno nas vratiti u isti dom. Pokušao je riješiti problem prvo uništavajući svo zlo na zemlji time što je poslao potop i uništio je sve zlo ostavljajući samo jednu obitelj. Nažalost, iako je trajalo kratko, ta povezanost između Boga i ljudi, ponovno smo se nastavili razdvajati. Pokušao je uspostaviti ponovno dobar odnos time što je uzeo jednu obitelj i nadao se da će ta obitelj pokazati drugima kako uspostaviti dobar odnos s Bogom, Abraham i njegovi nasljednici. Pokušao je kasnije uspostaviti ograde odnosa u kojima možemo živjeti zajedno, dajući ljudima zakon. Evo, ako se držite ovih pravila, možda možemo živjeti u istom kućanstvu, možda mogu prebivati među vama. No, iako su pokušali živjeti zajedno,
Opet se dogodilo da nešto nije funkcioniralo. Konflikt je i dalje bilo nešto što razdvaja umjesto onoga što spaja. Iako je nekoliko individualnih ljudi uspjelo uspostaviti ponovno taj odnos s Bogom, generalno znamo da smo i dalje na različitoj strani priče. Dalje smo u odvojenom kućanstvu. Tendencija je uvijek bila da ne izaberemo Božju stranu, da ne izaberemo Božju obitelj, nego izaberemo otići daleko. I u svakom konfliktu znamo da ako samo kažemo, ma, idemo dalje, ostavimo to iza sebe, pogotovo oni koji su povrijeđeni, znaju da to vrlo nije vrlo lako. Bol i čežnja za pravdom ostaje. Ali ponekad te nepravedne okolnosti ostaju kao dio našeg života. I ono što je nevjerojatno u priči u našem kozmičkom konfliktu je da učimo da je istinski mir, istinsko pomirenje, istinski završetak rata i konflikta nešto više od samo idemo dalje. Idemo nastaviti s našim životima. Prorok Izaija govori o miru na jedan vrlo zanimljiv način. U Izaiji 32. poglavlju, 16. i 17. stih, čitamo sljedeće. U pustinji će se nastaniti pravo i pravda će prebivati u voćnjaku. Mir će biti dijelo pravde, a plod pravednosti trajan pokoj i uzdanje. Mir je nešto na što smo pozvani, ali to je više od jednostavne ideje izbjegavanja konflikta. Što je upravo česta definicija mira, nedostatak konflikta. Mir na koji smo pozvani usko je povezan s pravom, s pravdom i pravednošću. Biblijska pravednost je vrlo zanimljiv i važan koncept. Vama za proučavanje, možda u svoje vrijeme. No ako se fokusiramo na jedan aspekt ovoga, znamo da za Hebreja, za Židova u to vrijeme koji je čitao ovaj tekst, ova poveznica mira i pravde nije nešto što je neuobičajeno. Ove ideje su vrlo usko povezane uz jednoj riječi koja se vrlo često koristila u njihovo vrijeme. A to je bio njihov pozdrav, šalom. Riječ šalom koja se koristila kao pozdrav, ali koja se koristila kao vrlo česta riječ u tome društvu, znači mir, ali također znači harmonija, cjelovitost i blagostanje. A to je sve rezultat pravednoga svijeta. Riječ šalom koja je bila česti pozdrav također se prenosi i u Novi Zavjet. Pavao često koristi riječ šalom ili mir kao pozdrav u mnogim svojim pismima. Ali Pavao također uz tu riječ šalom dodaje još jednu riječ. On dodaje riječ milost. Milost vam i mir. U Efežanima 2. poglavlju Pavao objašnjava kako je milost i mir nešto što je djelo Kristovo, nešto što je novo, nešto što Krist dodaje ovom potpunom miru za koje svim čeznemo. Milost i mir ne mogu ići jedno bez drugoga. Efežanima 2. poglavlje od 14. do 19. stiha kaže sljedeće. Doista, on je mir naš. On koji od dvoga učini jedno. Pregradu, razdvojnicu, neprijateljstvo razori u svome tijelu. Zakon zapovjedi s popisima obeskripi da sebi, uspostavljajući mir, od dvojice sazda jednog novog čovjeka. Te obojicu u jednome tijelu izmiri s Bogom po križu, ubivši u sebi neprijateljstvo. I dođe te navijesti mir vama daleko, i on ima blizu, jer po njemu i jedni i drugi u jednome duhu imamo pristup Ocu. Dakle, više niste tuđinci ni pridošlice, nego sugrađani ste svetih i ukućani Božji. Ako dublje proučim ovaj tekst, vidimo mnoge aspekte koje su potrebni da se dođe do potpunog mira. Vidimo da dostignuće mira u ovome svijetu zahtjeva ne samo razumijevanje krivnje i grijeha, nego zahtjeva pokajanje. Zahtjeva da se grijeh riješi preko križa koji je put do mira. I da ovo pokajanje ne donosi pomirenje samo između Boga i ljudi, nego posljedično između ljudi i ljudi.
da je pozivnica za pomirenje između svih. Plan spasenja uključuje pomirenje koje zahtjeva uništenje grijeha i kraljevstva grijeha samo kroz Isusovu službu. No na kraju ovoga teksta nalazimo nešto što je vrlo zanimljivo za nas danas. Pavao govori o jednom zanimljivom zadnjem koraku u postizanju mira. Ne samo potpuno zanemarivanje ili uništavanje ili sprječavanje konflikta. On govori o zanimljivoj posljedici ovakvoga mira. Postati dio Božjeg kućanstva. Više nismo stranci, nego živimo u jednoj kući. Da, to je put kojim se dođe preko križa. Liječenjem odnosa između Boga i ljudi, između ljudi i ljudi. Ali krajnja destinacija, mir, čini se da ovdje Pavao zamišlja ne samo svijet bez konflikta. Za njega mir je uistinu povratak kući. Ponovno povezivanje obitelji koja se raspala na početku. Isus također govori o ovom miru kada nas poziva da budemo ambasadori ovog načina mira. U dobro poznatom tekstu u Mateju 5. poglavlje, 9. stih, Isus kaže sljedeće: Blago mirotvorcima, oni će se zvati sinovi Božji, to jest djecom Božjom. Mir i povratak u obitelj direktno su povezani. A kako se tvori mir? Prvo, znamo oslobođenje iz kraljevstva Sotone. Iz ovog kraljevstva koje je poremetilo ovo zajedničko življenje, koje je poremetilo ovu obitelj i podijelilo nas na dvije strane. Moramo izaći iz jednog teritorija, vratiti se kući. I to se čini Kristovim radikalnim djelovanjem milosti pod vodstvom Svetoga Duha. U Galaćanima 4. poglavlje od 3 do 5 čitamo sljedeće stihove. Na isti način smo i mi, dok smo bili djeca, robovali beskorisnim pravilima ovoga svijeta. No kad je nastupilo pravo vrijeme za to, Bog je poslao svoga sina, kojeg je rodila žena i koji je bio podložan zakonu, kako bi sin mogao otkupiti one koji su pod zakonom i učiniti ih svojom djecom. Mi postajemo Božja obitelj sudjelovanjem u stvaranju istinskog mira. Isusovo djelo na ovoj zemlji imalo je za cilj osloboditi nas od ovoga ropstva kako bismo i mi mogli biti u njegovom kućanstvu, u njegovom obitelji, pod njegovim zakonom. No ako odbacujemo njegovo djelo za nas, ostajemo u konfliktu, ostajemo razdvojeni sa svojom božanskom obitelji i posljedično sa svojim bližnjima. Isus dolazi na ovaj svijet da riješi postojeći konflikt, da riješi postojeću razdvojenost, radeći za širenje Božjeg kraljevstva. No sve one koji radosno prihvate to djelo, on naziva svojom obitelji. Ne samo izabrane, ne samo rod po krvi, sve one koje se pridruže rješavanju stvarnog konflikta, oni su izabrana obitelj po milosti. Ta obitelj tada je pozvana da također budu oni koji donose mir. Čak i ako je to samo u našoj sferi utjecaja. Mi koji smo prihvatili da budemo Božja obitelj, da budemo oni koji šire njegovo kraljevstvo, koji prepoznajemo njegovo djelovanje kao djelovanje Svetoga Duha, mi smo pozvani da radimo prema pravdi i postizanju mira. Mi smo pozvani ne samo da izbjegavamo konflikt, nismo pozvani da ga sakrijemo, da se maknemo od njega, nego da donosimo aktivne korake prema zdravom miru. Prema miru koji Bog donosi. Ne prema onome što ljudi očekuju, što će ljudi reći, prema pričama koje se šire, nego prema onome što Isus donosi. Isusov mir liječi naše duboke rane. Rane našeg ljudskog svijeta. Rane između Boga i nas. Pozvani smo da budemo Kristova obitelj. Oni koji sjedimo blizu njega. Oni koji ne slušamo priče o njemu koje govore da on donosi razdor, nego priče o njemu koji donosi istinski i pravi mir. Pozvani smo da budemo njegova obitelj i da radimo za Božje kraljevstvo mira već danas. Sutra ćemo razgovarati o tome kako su neki ljudi našli na hrabar način ovaj mir u svom životu
i primijenili ove principe mira, pomirenja i stvaranja obitelji koja liječi svijet. Ostanite s nama i sutra istražimo i ove priče.